Bok, ja sam Adrian, voditelj BizDev tima u Q. BizDev je skup aktivnosti usmjerenih prema zdravom, kvalitetnom i dugoročnom rastu firme. A za mene osobno, pa to je jedna od najzanimljivijih i dinamičnijih stvari kojima se neko može baviti. Često se misli da su sales i BizDev ista stvar, ali postoji par ključnih razlika. Naprimjer, klijent me nazove i kaže trebam tim od 20 ljudi, idemo na Mars i krećemo sutra. Nekakvi klasični sales odgovor bi tu bio odlično, dođi da potpišemo ugovor, to je to, odriješi kesu. Mi u BizDevu priču guramo dalje, postavljamo pitanja i brinemo se da sklopimo baš pravu suradnju za obje strane. Pitamo stvari kao što su, ko je kapetan? Not good enough, dammit, not good enough! Kakva je posada? Da li vam zaista treba tih 20 ljudi? I baš zato je bitno da nađemo pravi kulturološki fit između klijenta i nas i pobrinemo se da si ti ljudi pašu, da svima bude ugodno, što bezbolnije, ajde da na kraju dana možemo popiti pivu skupa. Kad sam tek došao u Q, mislio sam da za rad u BizDevu moraš biti luda, ekstrovertirana osoba koja može prodat sve, svakom i uvijek. To ti je 20 kuna. I također je potrebno stalno raditi na finesi. Kako biti uporan, a ne naporan, kako biti uslužan, a ne servilan, i s druge strane kako čovjeka pitati prava pitanja i kako uletiti s pravom forom u pravom trenutku. E, ko se hoće napiti? Budi spreman kad dođeš u Q da ćete se baciti u vatru. A to je dobro jer tako se kuju pravi igrači. Jedan od najzanimljivijih dijelova ovog posla su putovanja. Tu uvijek bude najzabavnije, a s druge strane raspored je super kaotičan. Imamo u prosjeku 5 sastanaka dnevno. I jedan recimo može biti u ozbiljnoj korporaciji gdje svi nose odjela, a drugi već može biti u nekakvom hipsterskom startupu gdje to stvarno nije potrebno. Zato se zapravo mi uvijek prilagođavamo. Ok, sad se malo opustio pred kamerom, nisam, ono, bilo mi je bed, nisam znao kako će to sve ići, snimanje, sa ko, bez sa koa, lijevo, desno. Mislim da je sad ok, fakat. BizDev je jedno dosta neobično zanimanje, jer jedan dan voziš se doma i misliš, ovo više nema smisla, ovako ne ide, koji tečaj programiranja da upišem. A već drugi dan se poslože 2-3 stvari kako treba i opet se osjećaš kao kralj svijeta. Da, nemojte ljude iz BizDev-a pitat kakvi su im rezultati, jer bez brige da bi se pohvalili da su dobri. By the way, moji su jebeni.